Danas je važno baviti sportom u školi zato što sport čuva i unapređuje zdravlje, razvijaju se razne motoričke sposobnosti i vještine, poboljšava koncentraciju, stvaraju se radne navike, povećava se koncentracija i lakše se sklapaju prijateljstva. Djeca u svakodnevnom životu bi trebala imati navike da se redovito bave tjelesnom aktivnošću, minimalno 30 minuta po danu. Ono što je jako bitno da djeca prilikom polaska satova tjelesne zdravstvene kulture također imaju neke van nastavne ili van školske aktivnosti kako bi tu razinu kretanja podigli na što veću razinu. Jer kako smo već rekli, sport čuva, unapređuje zdravlje, smanjuje tjelesnu težinu. Profesor tjelesne i zdravstvene kulture u školi prije svega prijatelj svoje djeci koje ima na sati tjelesne i zdravstvene kulture. On je pedagog, psiholog, odgajatelj, a prije svega je osoba koja brine o tjelesnoj aktivnosti svoje djece. Bowling je sport koji podrazumijeva kuglanje na 10 čunjeva. Za razliku od bowlinga također postoji klasično kuglanje koje je zastupljeno u Europi i ona podrazumijeva kuglanje na 9 čunjeva uz drugčiji raspored čunjeva i samu težinu kugle. Djeca se mogu početi baviti bowlingom od 6-7 godina, pa njihov sportski životni vijek može trajati do 70 godina. Također se bowlingom mogu baviti i dječaci i djevojčice kao nekom izvan školskom aktivnosti u vidu sportskog treninga. Imam 11 godina. Šesti A u osnovnoj školi Kralja Tomislava. Zove se Zvonimir Malnar. Bavim se bowlingom. Za bowling sam saznao preko kampa od Morko. Pa volim nekad popratiti hrvatsku nogometnu reprezentaciju na nekakvim velikim natjecanjima. Pa volim i biljard.